Dragi moji gledatelji, danas ćemo zakoračiti u svijet jednog od najmirisnijih i najdragocenijih darova prirode, celonskog cimeta. To nije samo začin koji obogaćuje okus kolača, čaja ili kave. To je biljka sa tisućljetnom tradicijom koju su stari narodi smatrali svetom. U drevnom Egiptu korišten je kao lijek i dar bogovima. U Ajurvedi kao sredstvo za pomlađivanje i jačanje probave. A danas ga znanstvenici proučavaju zbog njegove sposobnosti da uravnotežuje šećer u krvi i štiti srce. No prije nego što zarunimo u svijet ovog čudesnog praha iz kore drveta života, zastanimo na trenutak i pogledajmo s kakvim izazovima današnji svijet se suočava. Bolest koja se danas širi brže nego bilo koja druga kronična bolest je dijabetes. I dijabetes je u abnormalnom porastu u zadnjih nekoliko desetljeća, zadnjih 10 godina to je postalo jako loše. Ono što veliki broj osoba ne misli da je to nekakva bolest koja je super jednostavna, samo popijete tableticu, dobijete injekciju, vi ste super zdravi. A ne može biti dalje od istine. Danas znamo da je dijabetes povezan sa najgorim bolestima modernog čovjeka, od srčanog udara, moždanog udara, problema sa bubrezima, jetrom, sa problemima sa živcima, a to sve ide radi toga što loše liječite sami dijabetes. I mi kada govorimo o ovoj samom bolesti, to je praktično globalna epidemija. Gotovo svaka obitelj poznaje netkoga ko ima dijabetes bilo tipa 1, bilo tipa 2. Ono što je zabrinjavajuće jest da dijabetes sve češće pogađa mlade ljude, pa čak i djecu. Živimo u vremenima obilja hrane, ali i manjka zdravlja. Brza hrana, previše šećera, manjak kretanja i stres. To su tihi otrovi našeg svakodnevnog života. I dok suvremena medicina nudi rješenja u obliku tableta i inzulina, priroda nam daje i šapuće vrati se jednostavnosti i vrati se ravnoteži. I upravo u toj jednostavnosti, u jednoj šaci mirisnoga praha krije se odgovor koji vrijedi poslušati. To je sami celonski cimet koji je nevjerojatno bitna informacija. I ono što bih htio reći, moji dragi gledatelji, veliki broj vas u suštini ne zna što je sami dijabetes. I u ovom dijelu emisije želim vam pojasniti što je zapravo dijabetes i kako on utječe na vaše tijelo. Da bismo razumjeli kako nam cimet može pomoći, moramo najprije razumjeti što dijabetes uopće jest. Dijabetes nije samo povišeni šećer. To je metabolički poremećaj, stanje u kojemu naše tijelo gubi sposobnost da pravilno koristi glukozu, osnovno gorivo svake stanice. Zamislite svoje tijelo kao automobil. Gorivo je glukoza, a ključ koji otključava spremni goriva je inzulin, hormon koji proizvodi gušterača. Kada taj ključ ne funkcionira kako treba, gorivo ostaje u spremniku, a motor, naše tijelo, počinje slabiti. U dijabetesu tipa 2, koji čini 90% slučajeva, glavni problem je otpornost na inzulin. To znači da naše stanice postaju gluhe na signale inzulina. Inzulin pokušava otvoriti vrata stanicama, ali one ne reagiraju. Kao rezultat šećer ostaje u krvi i tu počinju problemi. Kada šećer u krvi dugo ostaje povišen, on doslovno oštećuje krvne žile, živce i organe. I zato mi možemo danas povezati prekomjernu količinu šećera u našem tijelu sa bilo kojom bolesti, jer šećer i prekomjerna razina šećera u krvi ulazi u sve organe i sasvim sigurno uništava naše zdravlje. Ono što veliki broj vas naravno ne vodi računa i misli da je ovo jednostavna bolest, jer vi sa dijabetesom možete živjeti jako dugo vremena i on postepeno vama narušava zdravlje, ali to je nažalost jedna, ajmo reći, pravocrtna linija gdje samo može biti gore. Nekom gore ili lošije bude ranije, nekom puno kasnije, ali generalno sa ovim lošim načinom života i nerazmišljanjima kako se to prirodno rješava, bit ćemo sigurno u jako velikom problemu. Možemo reći, no postoji dobra vijest. Dijabetes se može spriječiti, a u ranim fazama često i povući ako se reagira na vrijeme. To znači promjenu prehrane, smanjenje unosa rafiniranog šećera i bijeloga brašna, više kretanja i, što je posebno važno, uvođenje prirodnih saveznika poput celonskog cimeta. Kako celonski cimet djeluje na dijabetes?
Kada govorimo o ljekovitosti cimeta, najvažnije je znati da nisu svi cimeti isti. Postoje dvije glavne vrste. Kasija cimet, jeftiniji, tamniji i mnogo češće u trgovinama, ali sadrži vrlo visoke količine kumarina, tvari koja u većim količinama može biti štetna za jetru. Celonski cimet, poznat kao pravi cimet, svjetlije je boje, nježnog mirisa i bogat polifenolima, koji blagotvorno djeluju na naš organizam. Zato je uvijek važno birati i kada uzimate, sasvim jasno tražite celonski cimet. Super se jednostavno danas kupuje u dućanima zdrave hrane putem interneta, tražite organski celonski cimet i onda ćemo raditi ono sve što budemo trebali da poboljšamo naše zdravlje i sprečavamo nastanak samoga dijabetesa. Kako? Celonski cimet djeluje na inzulin i dijabetes. Znanstvenici su otkrili da celonski cimet sadrži cimaldehid, cinamičnu kiselinu i polifenole. Spojeve koje djeluju antioksidativno, protuupalno i antidijabetično. I prije svega cimet pomaže stanicama da ponovo prepoznaju inzulin, kao da podsjeća tijelo na prirodni ritam koji je izgubilo. Time šećer brže izlazi iz krvi i ulazi u stanice, gdje se koristi za energiju. Celonski cimet usporava pražnjenje želuca, jer kada pojedemo obrok, šećer ne ulazi odjednom u krvotok, već polako, što sprečava nagle skokove glukoze i inzulina. Isto tako smanjuje upale i oksidativni stres, jer dijabetes ne staje samo zbog šećera, već je tu i zbog kroničnih upala u tijelu. Polifenoli iz cimeta djeluju kao vatrogasci, gase upalne procese i oštećuju oštećene stanice, što je jako bitno za reći. Što je recimo divna vijest, rekao sam malo prije, kada osobe imaju dijabetes, često se to kasnije ili i prije toga moguće veže na probleme sa srcem, sa visokim krvnim tlakom, rizikom od srčanog udara, probleme sa mozgom, probleme sa probom. Sve vam tu može pomoći celonski cimet, jer je krasan prirodni lijek za nekoliko desetaka problema, ali danas ćemo se fokusirati na sami dijabetes. Kako ćete koristiti celonski cimet u smislu sprečavanja dijabetesa? Najbolje ga je uzimati svakodnevno u malim količinama, jer njegova snaga djeluje postepeno i prirodno. Možete piti čaj od celonskog cimeta, pola čajne žličice praha ili jedan štapić cimeta prelite sa 2,5 decilitra kipuće vode. Poklopite i ostavite 10 minuta pa procijedite. Možete dodati malo meda i malo limuna i pije se 1 do 2 puta dnevno, najbolje nakon obroka. I to recimo 15 dana zaredom sa 15 dana pauze. Cimet možete dodati u hranu. Pospekte ga po zobenoj kaši, jogurtu ili pravite smutija od voća ili biljnih mlijeka. Isto tako ga možete koristiti u standardiziranim kapsulama, što je jako bitno za reći. Cimet danas možete kupiti u raznim formama, najlakše je ovaj prah, dodajte ga u prehranu, pola žličice, 1 žličica dnevno, pijete čaj, imate čak i kapsule celonskog cimeta, krasan prirodan način djelovanja i sprečavanja nastanka dijabetesa. Želim vam u ovom dijelu emisije više govoriti kako kemijski lijekovi djeluju na sami dijabetes. U suvremenom svijetu gdje se sve mjeri brzinom i trenutačnim rezultatima i liječenje je postalo trka sa vremenom. Ljekarne su prepune tableta koje obećavaju ravnotežu šećera, snižavanje tlaka, regulaciju kolesterola. Ali istina, nijedan kemijski lijek ne liječi uzrok bolesti, on samo privremeno utišava posljedicu. U slučaju dijabetesa najčešće se prepisuju metformin, zatim glibenoklamid, inzulin i čitav niz drugih lijekova koji pokušavaju disciplinirati šećer u krvi. Na početku sve djeluje obećavajuće, laboratorijski nalazi se poboljšavaju, šećer pada, liječnik je zadovoljan. Ali nakon godina tijelo počne pokazivati svoje granice. Jetra i bubrezi koji neumorno rade na čišćenju krvi od lijekova počinju slabiti. To je ono što ću vam reći, moji dragi gledatelji. Vi kada uzimate sve ove kemijske lijekove dugi vremenski period, nema nikakve šanse da oni vama neće na dugi vremenski period pogoršati vaše zdravlje. To je nažalost živa činjenica što veliki broj osoba ne shvaća i ono što vi danas radite. Vi kada uzmete nekakav kemijski lijek za dijabetes i vama se smanji dijabetes kratkom vremenskom periodu, vi žrtvujete dugoročno značajno pogoršanje vašeg stanja sa privremenim olakšavanjem simptoma. To samo znači
Vi kada smanjite simptom, ništa u životu niste napravili dok god ne liječite uzrok. Problem nastaje kada mi ove kemijske lijekove bez zdravog života, bez prirodnih lijekova, bez zdravih životnih navika uzimamo godinama, onda kreću ostali problemi, bolesni jetre, bubrege, srce, probave i puno toga što želimo itekako izbjeći. Možemo reći, pojavljuju se želučane tegobe, umor, osjećaj praznine, vrtoglavice i opasna hipoglikemija, nagli pad šećera koji može ugroziti život. I tako se čovjek nađe u zatvorenom krugu, lijekovi ublažavaju bolest, ali polako stvaraju druge bolesti. Ono što je nekad bilo pomoć, postaje teret. Zato priroda ne nudi čudo preko noći, nego poziv na promjenu, na povratak mudrosti i života. Prirodni lijekovi djeluju tiho, usklađeno sa poštovanjem biološkom čovjeku i njegova snaga nije u sili, već je u mudrosti. Prava terapija za dijabetes ne počinje tabletom, već odlukom da promijenimo način života, prehranu i misli o odnosima samo sa sobom. Nažalost, ja vam 26 godina radim sa pacijentima. Ja sam, kao što veliki broj vas zna, završio klasičnu medicinu. Ja nikada nisam rekao da je ona u većini ili generalno jako loša. Imate mnoge medicinske metode koje su izvanredne. Nažalost, one su u velikom, ajmo reći, zapečku i one se koriste puno rjeđe. Mi danas sve pod navodnicima liječimo ove kronične bolesti sa tabletama, injekcijama i operacijama. Posljedica svega ovoga je abnormalno povećavanje bolesti svih mogućih vrsta zadnjih 30 godina, a ja sam se preporodio u mojoj ordinaciji kada sam otvorio prvu privatnu praksu prije nekih 16-17 godina, kada sam uz klasične medicinske metode počeo preporučavati zdrav način života, zdrave životne navike i prirodne lijekove. To je nešto što sam učio recimo 10 godina prije, poslije fakulteta, i kada sam ja vidio koliko su ljudi se počeli poboljšavati sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima, ja danas u ordinaciji praktično 99% osoba liječim samo sa mojim posebnim programima prirodnih liječenja, nutricionizma i zdravog života. Ja bih vam prvi drage volje dao tabletu, injekciju ili operaciju, da je to sigurno savršeno za vas. Nažalost, u velikom broju slučajeva to je potpuno pogrešno, ali mi smo u vremenima kada jednostavno svi vjerujemo da zdrav način života, zdrave prehrambene navike i prirodni lijekovi nama ništa ne pomažu, da su oni nama nebitni, osim kad dođe najzadnja od najzadnje situacije. Onda se javljate u moju ordinaciju kada imate 10 bolesti, pijete 10-15 lijekova dnevno i onda od mene nažalost tražite brza, jednostavna i što još često jako puno jeftina rješenja. Moje drage volje ću vam reći, kao svih ovih 7 godina, niti jedna kronična bolest se ne liječi kemijskim lijekovima, lošim načinom života. Svaka kronična bolest, a danas je tako 95%, se liječe samo zdravim načinom života, zdravim prehrambenim navikama i prirodnim lijekovima. I što dublje ulazite u tešku kroničnu bolest, kasnije je teško, gotovo nemoguće izliječiti. Zato molim vas, nemojte vjerovati svima koji vam daju brza, fiksna rješenja, popijete tabletu, namažete se kremom, uzmete injekciju, sve bude fenomenalno. To nikada nije slučaj, a nažalost je takva situacija kakva je. Još, moji dragi gledatelji, želim vam reći, gledajte zdrav način života kao saveznika na putu iscjeljenja, oni koji vas podsjećaju da promjena počinje iznutra i svjesnosti iz vjere da tijelo može ozdraviti ako mu se da prilika. I moji dragi gledatelji, toliko o celonskom cimetu, toliko o dijabetesu, o tome sam pričao valjda stotine video zapisa zadnjih 7 godina. Želim završiti ovaj dio današnje emisije sa čitanjem iz Biblije. Danas ćemo čitati duhovnu poruku Evanđelja po Marku 1:16-17. I govorit ćemo o nečemu što se nazivaju prvi učenici. Prolazeći pored Galilejskog mora, opazi Šimuna i Andriju, Šimunova brata, kako bacaju mreže u more. Bijahu oni ribari, a Isus im reče: hajdete sa mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Oni odmah ostaviše mreže i pođoše za njim. Kad pođe malo dalje, opazi Jakova, Zebedejeva sina, i brata mu Ivana. I njih u lađici gdje krpe mreže. On ih pozva. Oni ostaviše oca svoga Zebedejeva u najamnicima u lađici i pođu se za njim. U tim jednostavnim riječima krije se duboka istina. Isus ne poziva samo Šimuna i Andriju, on poziva svakoga od nas. Poziva nas da ostavimo svoje mreže, svojih loših navika, svojih strahova, svojih ovisnosti o stvarima koje nam ne donose život nego iscrpljenost. Poziva nas
da se vratimo ono što je izvorno i čisto, životu u vjeri, jednostavnosti i povjerenju. Kao što su apostoli morali ostaviti mreže da bi krenuli za svjetlom, tako i mi moramo ostaviti mreže kemijskih iluzija i brzih rješenja. Moramo povjerovati da priroda koju je stvorio Bog još uvijek sadrži lijek za svaku našu bolest. Da svaka biljka, svaki miris, svaki list i svaki dah nose dio njegove milosti. Celonski cimet sa svojim toplim mirisom i blagim okusom nije samo začin, on je podsjetnik. Podsjetnik da iscjeljenje nije u laboratoriju nego u vrtu. Da snaga ne dolazi iz tablete nego iz ravnoteže. Da s pravom zdravlje ne znači biti samo bez simptoma nego živjeti u skladu sa sobom, sa Bogom i sa Stvoriteljem. I zašto ne bi redovito pokušali popiti čaj od celonskog cimeta, cimet dodati svakodnevnu prehranu i pomoći svome zdravlju na potpuno prirodan i siguran način. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav!